Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Zoom Zagreb. Povodom podatka koji smo dobili recentno, a to je da je 2018. godina godina u kojoj je zaustavljen trend rasta broja iseljenih iz Republike Hrvatske, odlučili provjeriti kako se to zapravo dogodilo, je li to baš tako, možemo li biti optimisti, što je s onima koji se dalje iseljavaju, odnosno zašto je zaustavljen taj trend, je li to neki pozitivan pomak i početak dobrog trenda. O tome ćemo upravo razgovarati u našoj večerašnjoj emisiji. Na samom početku predstavit ću vam svoje večerašnje goste. S nama je gospodin Damir Vucić, poduzetnik i povratnik u Hrvatsku. Dobar vam večer, dobrodošli. Hvala. Pozdravljam i profesora doktora Anđelka Milardovića, znanstvenog savjetnika Instituta za migracije i narodnosti. Dobro večer. Večer. S nama je gospođa Ivana Rora, glasnogovornica Hrvatske matice iseljenika. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I pozdravljam profesora doktora Mladena Vedriša, predstojnika katedre za ekonomske znanosti Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer vama i gledateljima. Pogledat ćemo na početku uvodni prilog pa se vraćamo u studio. Točnih i ujednačenih podataka zapravo nema, ali procjene govore da je Hrvatsku od 2013. godine napustilo oko 300.000 građana. No mediji su optimistično prenijeli kako je upravo prošla godina bila granična godina. Drugim riječima, ona u kojoj je zaustavljen trend rasta broja iseljenih iz Hrvatske i povećan broj doseljenika. No možemo li biti optimisti? Dok neki demografi govore kako je najveći migracijski val iza nas, drugi imaju loša predviđanja. Ono što ostavlja posebno gorak okus je činjenica da zemlju napuštaju sve mlađi ljudi. Oni koji se ovdje obrazuju, ali za to vrijeme slušaju priče o ustašama i partizanima, iz tjedna u tjedan mediji donose nove političke afere, priče o zapošljavanjima po podobnosti. Pa ne čudi da dio njih odluči da to u budućnosti neće biti njihova svakodnevica. Osim toga odlaze i mlade obitelji. Podaci Ministarstva znanosti i obrazovanja kažu da u klupama hrvatskih osnovnih i srednjih škola od ulaska Hrvatske u Europsku uniju sjedi čak 44.000 manje učenika. Istraživanje koje je proveo dr. Tado Jurić s Hrvatskog katoličkog sveučilišta među iseljenicima u Njemačku pokazalo je da motivi za odlazak Hrvata nisu samo ekonomske prirode. Oni se odnose i na nemoral političkih elita, nepotizam, korupciju. A za to vrijeme političke strukture otklanjaju lopticu odgovornosti s jednih na druge. Gospodine Milardoviću, je li to dobra vijest, to što smo čuli, što smo rekli na početku, dakle, zaustavio se trend broja iseljenih iz Republike Hrvatske? Pa dobra je vijest, jer se radi o malome pomaku, ako mi dopustite, ja bih pročitao statistiku kretanja, doseljavanja i odseljavanja od 17. do 18. Dakle, to su svježi, recentni pokazatelji koji sam danas poslije podne dobio iz Ministarstva demografije i obitelji. Dakle, doseljenih 2017. je bilo 15.553, 18. 26.200. Onda odseljenih 2017. 47.352, odseljenih 18. 39.000. Saldo 16. 22.451, saldo 17. 31.799 i saldo 18. 13.000. Što možemo iz svih tih silnih brojeva zaključiti? Ja mislim da se radi ipak o jednom sitnoj stabilizaciji. Međutim, mora se uzeti ukupna demografska slika. Demografija je kompleksna znanost. Ona ima ovu, da tako kažem, organsku dimenziju, natalitet, mortalitet, ali ima i ovu mehaničku, misli se, na kretanje stanovništva, na migracije. E sada, ako se uzme priča o natalitetu, mortalitetu, Hrvatska ne stoji dobro. I po pokazateljima do 2050. godine, po projekcijama UN-a, negdje oko 1 milijun stanovnika moglo bi biti manje. Kako će se kompenzirati to? To je dio priče, naše priče, u sklopu ovoga dokumenta. Do toga ćemo doći. Koji se zove strategija demografske revitalizacije Republike Hrvatske 2030. O tome ćemo naravno razgovarati toliko uvodno. Gospodine Vedriš, slažete li se da su ovo zapravo samo sitni pozitivni pomaci? Pa krenimo možda ipak malo, ja bih rekao, temeljitije. Naime, svim zemljama koje su ušle u Europsku uniju u prvih 5 godina je zabilježen veliki odlazak i nakon 5 godina je otpočeo taj luk povratka. U Hrvatskoj je taj luk duži, znači kriza je učinila svoje u Hrvatskoj, a s druge strane naglo otvorene mogućnosti u Europskoj uniji su
posaugale znatno više ljudi, tako da smo mi na toj rang listi zauzeli negdje drugo mjesto ako gledate stupanj iseljavanja prema broju stanovništva. Ovo što sad pokazuje se da je bilo prošle godine, jedan je signal da može biti bolje, ali to niti izdaleka nije dovoljno dobro. Ne zaboravite, ako je 300.000 ljudi otišlo, znači ukoliko uzmete da nekakav ukupno radni kontingent, bazen iz koga se može tretirati zaposlene, 2 milijuna ljudi recimo u Hrvatskoj grubo, a radi ih manje, onda to znači da de facto 300.000 ljudi znači 15% njih, i to 15% osuđujem se reći najvitalnijih. Jer vani, evo, tu naš sugovornik se vratio i malo će sigurno govoriti o tome vani, struktura vani zaposlenih naših, kvalifikacijska je dobna, je bolja od strukture onih koji su ovdje ostali. Jer su po nekakvoj logici, definiciji i tako dalje otišli vani profili koji su lakše zapošljivi, koji su traženi. Tako da ta promjena te situacije u jednoj godini je to dobar indikator, ali kaže se jedna lasta ne čini proljeće. Puno će tu trebati raditi da tih 300.000 ljudi barem polovično se vrati. Ako se 150.000 vrati u roku 3-4 godine, to je sigurno puno zdraviji demografski, socijalni, ekonomski potencijal nego da uvezemo 150.000 iz raznih država, raznih nacionalnosti, jer svaki od njih proces adaptacije u Hrvatskoj, življenja i tako dalje, je skup i opet ga moraju platiti naši porezni obveznici bez obzira na neto plaću. To je istina. Ako bi samo mogao dometnuti, okvir, socioekonomsko-politički okvir je takav da faktički potiče ljude na iseljavanje. Vladi je skoro više stalo do uvoza radne snage, a manje do stvaranja socioekonomskih uvjeta za ostanak ovdje. To je pod jedan. Pod dva, u tipologiji motiva odlaska. Ispričavam se ako vas smijem zaustaviti, doći ćemo i do toga, ali evo morat ću samo uvodno dam svima riječ, jer započinjete mi temu koja je zapravo nešto veća. Imamo sat vremena, tako da ćemo sve bez brige. Gospođo Rora, recite nam, za početak, Matica je jedna organizacija zapravo koja postoji iznimno dugo. Predstavite nam zapravo, za one koji možda ne znaju, koje su nekako vaša glavna misija. Pa evo, za one koji ne znaju, Matica je javna institucija koja djeluje 69 godina, sljedeće godine smo na 70 godina na postojanja i rada. Naša glavna djelatnost je zapravo povezivanje domovinske iseljene Hrvatske. Ja i ne volim nazvati iseljenom, mi ćemo se tu složiti. Ja bi to rekla, to su Hrvati koji žive izvan svoje domovine, ma čak ni ne žive izvan nje, oni žive u dvije domovine. Onaj koji radi s njima, ja doista dugo radim sa Hrvatima izvan domovine, upozna i njihovu dušu i srce, ali sve ono i što njima treba. Mi tu kao Matica pokušavamo i popuniti rupe i povezati veze i napraviti puno onoga što zapravo možda bi trebala biti zadaća Hrvatske države. Sad sa pojavom Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan RH, taj posao nam je znatno lakši i tu je izvrsna sinergija jedne i druge institucije. Ali evo, Matica je još uvijek mjesto gdje je svaki Hrvat koji dođe u domovinu, pokuca na naša vrata i zatraži onu prvu i osnovnu stvar, a to ću sad odmah reći, ako je došao sa svojom obitelji, upis djece u školu i fakultete. Tu već smo u problemu. Dakle, puno toga bi se moglo napraviti da ovi ljudi poput Damira, koji se doista žele vratiti, da im se olakša povratak i asimilacija. Mi radimo na tom putu. Evo, o tome ćemo naravno svemu govoriti. Stigli smo i do vas, gospodine Vucić. Na početku smo samo kratko rekli, ali recite nam zapravo vašu priču. Ona seže u 69. ako se ne varam, zapravo. Molim? Seže u 69. tada je zapravo vaša obitelj odselila. Tada smo se mi odselili, da. Ja sam imao 4 godine tada. Ja sam se vratio u drugo okolnosti, pa onda ne znam je li ja mogu biti ono najbolji primjer. Zato sam ja se vratio u vrijeme rata. Tada je bila sasvim druga okolnost za povratnicima, zato su svi imali svoju neku ulogu. Ja sam tada kao dobrovoljno sam radio sa stranim novinarima u uredu za strane novinare, takozvano Foreign Press Bureau. Ali zašto to kažem? Zato što u to vrijeme nije bilo vrijeme niti vremena razmišljati kako ćeš se snaći.
nego svako je radio svoj posao, a i svi smo bili složni, svi su nam, i domaćih, jeli, i institucije, administracije, svi su bili složni i pomogli su nam. Pa onda, eto, prošlo godinu dana, ja sam nekako riješio svoju domovnicu, riješio sam svoju prijavu, vozačku i tako dalje, da nisam sam znao kako sam to napravio. Zašto kažem opet, ono, povratnici nakon rata nisu imali tu situaciju. Njima je otežano, jeli, teže nego je nama. Nama je bilo teže zbog druge stvari, zbog rata, nažalost. Jeli. Ali teže u smislu, oni dolaze u stranu državu zapravo. Koliko god oni mogu pričati hrvatski, ova država, sustav i kako je organizirana je strano. Bilo od kud oni dolaze, bilo to iz Amerike, iz Kanade, iz Australije, način kako su oni uspjeli i radili tamo je potpuno strano ovdje. Jeli? Znači, njima je teže. Jeli? Taj moj životni put. Onda, nakon toga sam u američkoj ambasadi bio jedno 5 godina, pa onda gradili smo autocestu, pa on sa Bechtelom, za njih sam radio jedno 6 godina i tako. Sad sam poduzetnik, da. To je krenuo, naravno, govorit ćemo o tome kako se sada snalazite, na kakve sve probleme nailazite. Ali dodao bi još dvije stvari. Iz priloga, ono, govori se da ljudi odlaze isto povećano zbog korupcije. A to se ne povezuje sa gospodarstvom ili ekonomske prilike. Ali ja se ne bi složio s time uopće. Jeli, ja bi to povezivao jedni s drugim. Zašto? Zato, pogotovo mladih ljudi, oni odlaze, zato oni ne vide, čak i ako imaju posao. Ali zbog taj, nažalost, percepcije o korupciji ili nemogućnosti perspektive u sljedeće 10-15 godina, tu više ne vide perspektive. Zato nije problem ono samo imati taj startni posao. Ali mladi čovjek koji želi stvarati obitelj, želi znati da za 10, 15, 20 godina, ako on radi marljivo, da neće ostati na taj posao, nego će biti nagrađen. A to se ne vidi za njih godina, ja mislim. I onda ta percepcija korupcije je po meni apsolutno je povezano sa nemogućnosti u ekonomskom smislu. A isto tako ove podatke ovdje. Kao poduzetnik ja sam uvjeren u tome da ako čovjek, domaći čovjek, ako građanin Hrvatske ima mogućnosti zaposliti se ovdje i zbog svog rada imati mogućnosti stvarati obitelj, on bi sa relativno dobrom plaćom. Ne treba biti plaća kao Njemačkoj ili Engleskoj ili tako dalje. A rađe bi ostao doma nego otišao vani. Apsolutno, to se vjerojatno možemo... Brodogradnje kaže da nemamo stručne radne snage. Imamo, u Italiji su. Gospodine Milardović, evo, to ste počeli zapravo govoriti. Kada govorimo o tim motivima, dakle, ono što je zapravo iznenađenje jest, opet govorimo, nije to samo ekonomske prirode, nego je povezano s nizom nekakvih faktora koji se svi odnose na funkcioniranje naše države ili nefunkcioniranje kako sa političkim sustavom. A to neće ova vlada priznat, neće ni... Ne bi priznala niti jedna vlada. Ljudi iseljavaju iz Republike Hrvatske i iz političkih motiva. Jer ponavljam staru priču. U sociologiji migracija postoji teorija potisnih privlačnih faktora. Jedan od potisnih faktora je politički. Ovdje se taj politički ili to političko zbiva u demokratskom okviru. Dakle, nema nasilja, nema uništavanja fizičkog, nema proganjanja, pa da bi ljudi zbog toga odlazili. Nego odlaze zbog ovoga što je gospodin napomenuo. I, dakle, mogla bi se napraviti jedna tipologija oni koji odlaze. Ovi koji su ekonomski deklasirani, koji nemaju nikakvu nadu, pa odlaze. Onda oni koji imaju dobre poslove, ali ne mogu više to, ne mogu trpjeti oligarhijski sustav, nefunkcioniranje demokracije, simuliranu demokraciju, korupciju, kriminal, nefunkcioniranje pravne države. Ljudi ne mogu čekat da će se nešto promijeniti za 10 godina ili 15 godina. Iz ciklusa izbornog u izborni ciklus
Promoviraju se političke reforme, ali vidimo da će i ova vlada završiti sa minimalnim reformama. Da se radi o po meni bitnoj korelaciji političkog sustava i iseljavanja, sam to pokušao demonstrirati preko izbornog sustava. Izborni sustav dijelom u jednoj točki generira također ili potiče ljude na odlazak. Jer se ništa ne mijenja. Izborni sustav je takav da on proizvodi status quo i u tom smislu Republika je Hrvatska, ono što se kaže ultrakonzervativna republika. Zašto? Zato što politička elita, oligarhija, kako već ih netko zove, neće promijeniti uvjete. Jer kad bi promijenila uvjete, onda bi sebe dovela u pitanje. A ne vodi računa o interesima građana. Onda se to iz ciklusa izbornog u izborni ciklus se kumulira. Kumulira se nezadovoljstvo, ljudi odlaze. I, ponavljam, neće ni jedna vlada priznati da je politika, odnosno politički sustav koji je potrošen po meni, jedan od uzroka koji potiče ljude na iseljavanje. Neće ni jedna vlada pristati, međutim, imamo li nekakvu... Priznati, ispričavam se. Jedno govorim, drugo mislim. Gospodine Vedriš, imamo li nekakvu razinu političke odgovornosti? Sve se češće... Prvo su demografi počeli govoriti o ovom velikom problemu, pa ih se nekako zapravo ignoriralo. Nije to bila toliko važna tema, ajmo to tako reći, u nekoj javnoj raspravi. Pa su onda političari, međutim, u nekakvim raspravama, kad je to već prigodno reći, čini li vam se da nedostaje političke odgovornosti i konkretnih koraka? Pa ja mislim da je opća javnost, znači prvenstveno mediji, različite socijalne grupe, udruge su počele skretati pozornost na taj problem i onda naravno stvar da i one koji u poziciji vlasti to ne može ignorirati. Tako da jedno javno mijenje je to izvuklo kao problem na svjetlo dana. Mediji su komparativno pokazali šta znači Hrvatska prema drugim zemljama, a najrealističniji prikaz te situacije je zapravo nedostatak, deficit pojedinih profila zaposlenika. Prema tome, tek u onom trenutku kad se pojavio istinski deficit pojedinih struka, priznali smo sami sebi da ti ljudi koji su do jučer bili viša, koji su bili na Zavodu za zapošljavanje, danas predstavljaju manjak. Tako da nas je realna životna situacija, naravno, banalno je ponavljati primjere turizma. Pogledajte naslove novina, vrište, što je gotovo ponižavajuće za Hrvatsku kao društvo i ekonomiju, šta najviše nedostaje? Čistačice. Jer nema ko čistiti apartmane, nema ko čistiti čarter brodove. I ja vas pitam da li je to ekonomska struktura zemlje koju smo mi zamišljali da Hrvatska želi. Da li je to struktura zemlje gdje je turizam sa konobarima, naravno itekako je to potrebno. Da li može proizvesti dovoljnu dodatnu vrijednost koja će moći financirati nadogradnju, državu, školstvo, zdravstvo itd. Što je zapravo sa industrijskim razvojem, sa suvremenim industrijama koje zapošljavaju visoko kvalificirane ljude koji jednostavno su ovdje bili višak pa su otišli. Ne zaboravite da je jedan takav visoko kvalificirani inženjer stvara negdje 40.000 eura godišnje nove vrijednosti, a ovi profili o kojima govorimo, prvenstveno naslonjeni na turizam, stvaraju 10-12.000 eura. E sad, iz tih 10-12.000 eura morate njemu isplatiti bruto plaću, morate imati poreze i on mora financirati svoju obitelj. Tako da, puno dublji je problem, znači rezultat neuspješnosti u ekonomiji koji je potrajao. Kriza ekonomska u Hrvatskoj je bila najdublja, ukoliko usporedite sa drugim tranzicijskim zemljama, je doveo do činjenice, ako niste sposobni ostvariti investicije, privući kapital, biti mobilni, onda će biti mobilni ljudi. I ljudi su jednostavno u potrazi za svojim rješenjima. Ja bih rekao, u svu ovu političku dimenziju ipak više od 2/3 je otišlo ili bez zaposlenja ili u želji da ostvari veću plaću. Ovi svi drugi socijalni politički aspekti su prisutni, ali su dominantni bili egzistencijalni. Dodajmo tome činjenicu da u tih proteklih 10 godina razina osobnih dohodaka u Hrvatskoj komparativno gledano najmanje je rasla, ako usporedite sa drugim tranzicijskim zemljama, pa i dijelom razvijenih zemalja,
Na taj način je ostvarena takozvana interna devalvacija. Troškovi rada su povećali nešto konkurentnost izvoza, ali po koju cijenu? Potpuno obratno. Cilj društva, vlade i tako dalje je da ljudi žive bolje, a ne da žive lošije, pa da kažemo da kroz to ekonomija napreduje. Tako da matrica je kompleksnija nego što se to čini pojavno i usko su povezani ekonomski, socijalni, a i politički aspekti. Jer politički aspekti znači da onaj koji je dobio mandat, taj mora učiniti maksimum da opravda i vlastita obećanja i očekivanja nacije. Gospođo Žora, možemo li uopće kriviti one koji odluče otići u potrazi za zapravo, pa pretpostavimo da nitko ne odlazi jer baš ne voli zemlju koju se rodio ili ne voli tu živjeti tako bez razloga. Možemo li kriviti te ljude? Često ćemo čuti nekih političkih struktura, pa i predsjednica često govorila kako apelira na te mlade koji su iselili da se ipak vrate, da će ovdje biti. Međutim, ništa im se zapravo ne nudi. Mi imamo mlade ljude koji odlaze po završetku fakulteta, mlade obitelji koje odlaze i koje se ne planiraju vratiti. Nažalost, tu se moram složiti s tom činjenicom, to je evidentno. Mada bi ja rekla, s ovim novim migracijskim procesima i otvaranje granica dogodio se jedan val koji je bio neminovan. On bi se dogodio ovako ili onako. Tu ne možemo govoriti o povratku i odlasku, ali sad imamo povratak odlaska. Dakle, imamo one koji su otišli iz tih razloga, ali nisu baš tamo doživjeli Eldorado i Disneyland. Pa evo, sve više i više se primjećuje povratak upravo takvih obitelji, jer nije ova zemlja možda obećana zemlja, ali kad odeš negdje drugdje, ja sad govorim sa stajališta Hrvata koji žive vani, jer u razgovoru s njima svi ćete većinom doživjeti rečenicu nigdje nije lijepo kao tu. Dakle, činjenica je da je kod nas još uvijek tako lijepo živjeti. Naravno, problemi jesu kakvi jesu. Mislim da je i hrvatska vlada i hrvatska država mogla napraviti više, ispuniti više tih obećanja. Ja se nadam da će tome tako i biti, jer evo, mi primjećujemo u Matici iseljenika u prošloj godini napravljeno puno događaja koji pokazuju potrebu Hrvata izvan Hrvatske da se povežu. Možda se neće vratiti, ali otvaraju svoje biznise. Pogledajte u turizmu, činimo čuda. Kongres o iseljeničkom turizmu koji se dogodio u Splitu bio je veliki iskorak. To nisu ljudi koji su pali s kruške, oni tu vide veliki, veliki potencijal. Vraćaju se oni, vraćaju se njihove obitelji. Vi imate u Hvarskom akvatoriju Katarina Lajn, povratnica koja zapošljava svoju obitelj, još ne znam koliko mladih ljudi. U njenu firmu se vraćaju ljudi iz cijelog svijeta. Dakle, vidi se tu jedan pozitivan pomak. Ja ga u odnosu na prošlu godinu u instituciji gdje radim osjećam. Ali uvijek opet govorim i kod tog povratka i kod odlaska postoje možda oni neki problemi za koje bi trebali naći rješenja. Definitivno. Da, netko bi trebao naći rješenja. Gospodine Vucić, kada govorimo o poslovanju u Hrvatskoj, vi ste evo poduzetnik, sad već jako dugo zapravo radite, vrlo ste uspješni. S kojim ste se vi, vratili ste se kao mlad čovjek zapravo, s 27, ako se ne varam. Dakle, taman u vrijeme kada evo sada neki drugi Hrvati napuštaju Hrvatsku pa traže svoju sreću negdje drugdje. S kakvim problemima ste se susreli kao poduzetnik u poslovanju zapravo? Joj, pa nema... Nemamo toliko vremena. Mislim, naša birokracija... Bilo to bilo lakše u Americi da ste tamo... Pa bilo bi lakše. Što se tiče poslovno i financijski, apsolutno. To svakako stoji. A način života, ono, kako se zove na engleskom, ono, taj quality of life je puno bolja ovdje. Jel je možeš ostvariti? Znači, jel je može čovjek imati dovoljno prihoda, odnosno zarada, plaću, da može lijepo živjeti sa svojim obiteljima? Što to kod nas znači? Po meni to ne znači ono prosječna plaća od što je sada cca 6000 kuna, nego bliže nekom realnom 10000 kuna. Jel, zajedno sa suprugom tu može biti ono 10-15000 kuna gdje se može lijepo živjeti u Hrvatskoj. Jel. To je nekakva globala. A kad ste me pitali oko toga u poslovnom smislu, daću ono dva primjera iz Bechtelove dane. To jest prije ulazak u Europsku uniju, ja mislim da može biti i dobar primjer i za sada. Kako zadržati radnicima. Naša plaća za našim radnicima tada Bechtelove, kad smo gradili autocestu, nije bilo puno veća nego što je iz druge građevinske firme. Ja mislim da je bilo cca 10% veće ako govorimo samo o neto plaću radniku. Od inženjera do fizičkog radnika. Ali što je razlika?
Razlika je bilo prvo što je meni nije kasno plaćen niti jedan dan. Nikada. U 6 godina rada tamo. Svaki prekovremeni sat, i stvarno smo radili puno prekovremena, redovito, svi mi, je bilo plaćeno po hrvatskom zakonu. Znači, ono, sat i pol i praznicima duplo. Što to praktično znači? Znači da jedno fizički radnik koji je imao CC u to vrijeme, ovo je ranim 2000-ima, i je imao CC plaćao 5000 kuna, on je redovito duplirao i imao skoro 9-10000 kuna. I mi nismo imali problema zaposliti ljudi. Mi smo 3 godine za redom u špici imali 2500 domaćih ljudi zaposlenih, direktno, bez lokalnih podizvođača koji su radili za nas. I nismo imali problema nikako. Zašto? Zato oni su vidjeli perspektivu. I jedno, neki od njih su otišli vani sa Bechtelom. Znači, imali su i perspektivu. A drugo, kad smo se mi selili, izgradili smo kod Ogulina i selili sada ured u Otočac. Mi smo bili uvjereni u priči, kako su nam pričali, kako lokalni ljudi ne žele se premjestiti na drugo radno mjesto, pogotovo kad je malo dalje. Mislim, danas to ne izgleda daleko, ono, Ogulin Otočac, a tada se moralo voziti preko Kaple. Nije bilo autoceste, to znači, to je bilo sat i po vožnje na drugu stranu. I mi smo stvarno, naša HR služba su računali da jedno 50% domaćih ljudi neće, zato nismo htjeli platiti ono prevoz, ili on mora se snaći, mislim, kao drugih, jeli. Pa smo računali da 50% od njih neće ostati s nama, da će dati otkaz, jeli, ostati u Ogulinu. Znate što? Nitko nije dao otkaz. Opet, uvjete plaćanje vidjeli su i oni su se svi snašli i... 4 u auto svako jutro preko Kapele i preko zime i radili su. Znači, ako su uvjete tu, ako vide perspektivu, ja se vraćam na gospodarstvo i ovo, ja ne negiram političke probleme, zato kod nas je sve politika. Ali zašto je sve politika? Zašto? Zato država u bilo kojem obliku, bilo to u općini, u gradu, nacionalno, preko državne firme, ima skoro direktan utjecaj na svima nama, pojedincima. To nije vani istina. Vani je drugačije. Ali zašto je to tako? Zato se, možda su procjene sada drugačije, ali procjene je da do skoro 50% naše BDP generira država nekako. Jer je to kroz ministarstvima, državnim firmama, bilo kako. Brodogradnje, jedan primjer. A zašto je onda da, ta politika utječe na svima nama. Jel? I onda, ali vraćam se, ako mi možemo smanjiti taj 50% na nekako realno 25%, jel? I da čovjek može u svom mjestu u Osijeku, u svom mjestu u Ogulinu, u Gospiću raditi, a da ta, da budem prost, je politika, ne utječe na njegov život i on može živjeti, onda ta politika neće utjecati na njegovo, na njegovo odluku hoće li otići vani ili ne. Gospodine Milardoviću, jesu li naši poslodavci to shvatili? Evo, spomenuli smo i nedostatak čistačica, konobara, nedostaje već i liječnika i puno to zapravo zanimanja. Jesu li poslodavci shvatili da radnik neće ostati osim ako neće biti zadovoljan uvjetima? Ja nisam profesor ekonomske znanosti, ne mogu ulaziti u meritum stvari. Ono, vrlo jednostavno, ako čovjeku ne platiš i ako ga potplatiš, neće raditi. To je jedan od razloga zašto ljudi i odlaze. Ali da politiku ne bi stalno gadili, da tako kažem. Ona nešto pokušava učiniti. Ova vlada pokušava činiti, ja sam njezin radikalni kritičar, ali kad je riječ o demografiji i migracijama, pristao sam biti članom povjerenstva za izradu demografske strategije. I ovo što je profesor Vedrić govorio, što je kolegica govorila, ja bi sad to pokušao povezati, dovesti u vezu s onim dijelom strategije, riječ je o ovoj strategiji demografske revitalizacije RH 20. do 30. godine. Ta strategija u zadnjem dijelu ima migracijski plan
I u tom migracijskom planu ima ovo što je kolegica Rora govorila, onaj dio koji se odnosi na politiku povratka iseljenih, odnosno naših ljudi koji žive u inozemstvu, ali ima isto tako i onu politiku koja bi trebala biti u funkciji zaustavljanja iseljavanja, znači stvaranja povoljnijih sociogospodarskih uvjeta, ali ima i onu politiku uvoza. A meni se čini kako su stvari postavljene da je vladi skoro više stalo do brige za uvoz, kao što je, evo tu je, prvo sve vediš, orijentacija naše ekonomije je samo uvoz, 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 pa sve se uvozi od karote do Iranaca, mrkve Iranaca, dakle ljudi koji su potrebni. To je lakše. To je lakše. Onda se stvara percepcija ovdje kod ljudi da vlada više skrbi za ove koje treba integrirati, a manje za građane koje bi trebalo prvo integrirati, odnosno stvoriti uvjete. Dakle, nešto se u smislu dobre političke volje i nekih ciljeva u formi ovoga dokumenta počelo događati. Što se konkretno počelo događati? Pa, recimo, napravljene nacrte, odnosno ove strategije za demografsku revitalizaciju RH 2030. Mi smo imali zadnji sastanak i sad je odlučeno da ovaj dokument ide u javnu raspravu preko ljeta. To je prvi korak. Drugi korak je da danas sam tako dobio informaciju da će se raditi registar stanovništva. To je meni kao politologu zanimljivo s obzirom na ovu dimenziju koja se odnosi na izbore. Moramo znati ko živi tu uopće. Mi nemamo pojma ko živi, tko živi, tko glasuje, tako dalje. Ovaj dokument ima 6 strateških ciljeva. S obzirom da ja nisam štreber, nisam to naučio što pročitati, ako mi bude dopušteno. Dakle, prvi strateški cilj je izgrađeno poticajno okruženje za obitelji mlade. To je dakle ovo nešto što smo razgovarali. Drugi cilj je osiguravanje priuštivosti i dostupnosti dječjih vrtića. To je problem, mislim, kako će raditi natalitetnu politiku, onda nemaš uvjete za podržavanje obitelji. Treći strateški cilj, ukupno ih je 6, povećanje demografskog potencijala različitim mjerama i tako dalje, to je ovdje u dokumentu istaknuto. Onda usmjerena migracijska kretanja, ulozi održivosti gospodarstva, to je ovo što smo govorili, znači povratak kao pokušaj oponašanja irskog modela s jedne strane i s druge strane stvaranje uvjeta za opstanak. Stvaranje pozitivnog okruženja koje utječe na sustav vrijednosti stanovništva, posebice mladih. I na kraju taj 6. cilj, razvijena i unapređena poslovna i ulagačka klima RH. To je profesor Vedriš kao teoretičar i gospodin Vucić. Ona prija je isto povezana za tu zadnju što ste rekli. Zato što je Irska, spomenuo ste. Da, Irski. Ali povratak je počelo nakon što su investicije ove velike IT firme otvorili su gospodarstvo, oni su krenuli investirati. Da, ali opet je država, odnosno vlada, bila pretpostavljena da je bila na potezu, da je stvorila okvir. Moguće, da. A kako će bez okvira? Neki okvir je konstruiran i zato je Irska uspjela. Ja sam razgovarao bio u Irskom veleposlanstvu sa veleposlanicom o tom irskom modelu, pa čak i za ovu međunarodnu znanstvenu konferenciju koja će biti u Splitu, globalizacija, migracija, antimigrantske stranke, ksenofobije, da nam preporuči jednog eksperta iz Irske republike koji bi nam objasnio šta je to irski model. Mislim, ja koristim tu taj pojam irski model. Što je on sada? Koje su sastavnice? Političke, ekonomske, sociokulturne, pravne. E sad, taj model bi trebalo studirati. Evo, ja bi sad tu stao. Profesore Vedriš, vratimo se mi malo na pitanje zašto nam je sve lakše uvoziti pa i radnike. I kukumare. Ajde, dobro, doćemo i do uvoza, ali možda jedan kratki komentar oko irskog modela. Irski model je krajnje jednostavan. Da. To znači čisti, jasni zakoni, dobra priprema i provedba tih zakona,
niski porezi. Tamo je porez na dobit 12,5%, je to već 20 godina. Koliko god da ih je stiskala i Europska unija i tako dalje, nisu centa podigli porez. Engleski jezik koji je istovremeno svjetski globalni jezik. I prema tome u Irskoj, Irska je prva platforma za dolazak američkih firmi. Od IT-a do farmaceutske industrije preko Irske oni ulaze dalje u Europu. Prema tome, keep it simple. Znači, oni su stvari pojednostavili, učinili transparentnima i od zemlje koja je bila zemlja emigracije postali zemlja imigracije. Znači, vrlo jasno je. Drugo, dr. Milatović je vrlo korektno pobrojio ove ciljeve. Međutim, šta je problem hrvatske politike i društvene scene? Retorika, papiri, papirologija i tako dalje, a puno manje realizacije. Znači, kad od ovih 6 ciljeva vidite točno 5 da su mjere koje su ostvarene, znači da vidimo i da čujemo da je u Hrvatskoj se gradi 30 vrtića na tim točno lokacijama gdje ljudima to nedostaje. Kad vidite da je lokalna zajednica, županije i tako dalje, da su počele graditi 50 zgrada gdje će mladim ljudima pružiti stanove za najam, a ne zaklati ih sa kreditima i poticati stambenu izgradnju mjesec i pol godini. I sad ukoliko mjesec i pol godini nije naciljao taj ugovor svoj, opet mora čekati idući 10 mjeseci. Kad vidite ovo što kolega itekako vrlo dobro advokatira i zastupa, da je poslovna klima, ne teoretski, nego koliko čekate pojedini papir, koliko su papiri usklađeni, koliko čekate na priključak pojedinih komunalija, i kad vidite da je to napravljeno, da se to mijenja, onda znajte da je demografska i razvojna politika se počela ostvarivati. E sad dolazimo do ovog pitanja zašto se sve uvozi. Uvozi se zbog jedne promašene ekonomske politike koja traje već dugo, dugo, dugo. Naime, uz krivi model privatizacije, rasturene firme i tako dalje, imate nešto što je gotovo u Hrvatskoj opasno spomenuti, a to je tečajna politika. Mi danas govorimo o euru, o vođenju eura. Točno, euro nije loš, ali kad se stvore za to pretpostavke. Znači, monetarna politika i tečaj su samo instrument ekonomske politike. Ukoliko vi od 1993. do danas imate tečaj gdje simbolično rečeno u butelju od 0,75 morate uliti litru, znači vi morate, toliki su troškovi, toliki su realni troškovi u ovoj zemlji, poreza, ovoga, onoga i tako dalje, jednostavno izvoznik sa onim šta dobije ne može podmiriti svoje troškove. I šta je to konzekvenca? Neće ići u gubitak, prestaje proizvoditi. I kad prestane proizvoditi, nema proizvodnje, nema radnih mjesta. Hrvatska po glavi stanovnika ne proizvodi, ne izvozi 1/4 onoga što recimo je u Sloveniji, Slovačkoj, Češkoj i tako dalje. Prema tome, ukoliko ne proizvodite, ne zapošljavate. Sve dalje je velika filozofija. Onaj koji je nezaposlen, tada rješava svoju egzistenciju individualno. E, i tu se ko noj tura glava u pjesak, ne želi se s time suočiti, ne želi se priznati. Ukoliko ne želite dirati tečaj, a tu je veliki pritisak uvozničkog lobija i dužnika, tada država mora pokušati napraviti nešto drugo. A to je da rastereti, da smanji troškove toga izvoznika, njemu je potpuno svejedno da li ste umijenjali tečaj ili su mu ulazni troškovi manji. Da bi mu bili ulazni troškovi manji, uz ostalo moraju biti porezi manji. Da bi bili porezi manji, ta ista država mora na nizu mjesta zasjeći i neracionalne izdatke srezati. Iza svih tih izdataka opet stoje živi interesi, ljudi, institucije koji kažu ne diraj mene. Ako ne diraš mene, ne možeš smanjiti izdatke. I krajnja konzekvenca, koja je jedina varijabla na koju možete prenesti smanjenje troškova, to je rad. I zato malo prije sam rekao, taj rad koji je potplaćen u Hrvatskoj 10 godina se nije mogao financijski bolje valorizirati, jer je to bi jedini trošak na koji ste mogli utjecati, na ostali niste, suočili smo se s time. Prema tome, da skratim, neuspješna ekonomija s kojom se ne želi suočiti politika generira problem. I mi ovdje za stolom razgovaramo o posljedicama problema, a jednom će se morati početi razgovarati o uzrocima. Mi se hvalimo stopom rasta od 3,8 ili koliko. Pa to je smiješno. To u jednom kvartalu ili dva kvartala mi ćemo tek ove godine dosegnuti razinu BDP-a koju smo imali 2008. i 2009. Sve evropske zemlje, nove i stare, su tu priču apsolvirale pre 3, 4 ili 5 godina. Znači, mi smo na repu događaja. Mi smo u dobrom dijelu u Evropskoj uniji 28/28. Prema tome, mi smo potpuno ležerni jer ne možemo pasti niže.
E sad, hoćemo li biti presretni zato da su 3 tjedna vremena dobri, pa je došlo nešto turista, hoćemo li reći da ćemo živjeti od toga? Pa nismo mi Karibi. Mi smo ozbiljna zemlja koja mora imati razvojnu politiku, industrijsku politiku, investicijsku politiku i tek tad se neće suočavati s ovim problemima. Sve ovo je dobro da se čini, ali je to samo melem na ranu, a ne liječenje čovjeka. Znači, sve ove mjere demografske, znate koja je jedina istinska demografska mjera? Dobro, sigurno plaćeno radno mjesto. Onda dolaze popratne mjere. Dajmo vrtić, pomozimo da dođe do stana, dajmo mogućnost za profesionalnu promociju itd. To je red stvari. Čak će sve to riješiti sam. Molim? Čak će sam to riješiti. Bravo. Jer će stvoriti se uvjeti da to može sam riješiti. Imam opet direktor priče, je li? Tako je. Priče u početcima, je li? A moj bivše žene, tetak je nezaposlen, tamo je selo, je li? I sad obiteljska kuća i on je skoro u mirovinu bio, ali još nije u mirovinu, čekao je mirovinu i ima 400 kuna tada cc plaću. Odnosno, nekako socijala je dobivao. Zato što onda smo ga zaposlili, zato je bio blizu tamo gdje su naše strojeve bio. Zaposlili smo ga kao čuvar. U roku godinu i pol dana ta derutna kuća, obiteljska, ono prije 4 godine nije uložena ništa. Krov unutra, sve su riješili. Znači, radno mjesto generira življenje. Ima je, ne samo radno mjesto, ima je dobro, relativno dobro. Dohodak, jasno. S time je mogao dići malo više novce i jednostavno on je sam riješio svoju kuću, obnovio je. Ovo što je profesor Vedrić rekao, riječ je po meni o neodrživosti ekonomskog, odnosno gospodarskog sustava. Pod jedan, pod dva, vlada se igra svjetla i sjena i neće se suočiti s tim i neće napraviti, uzeti onaj kirurški nož i prerezati. Sljedeći korak, analitički, je potrošenost ovakvoga političkog sustava. To je apsolutno, mislim, totalna... Jedna zatvorenost njega. Jedna totalna zatvorenost, jedna samodopadnost oligarhije političke, ja neću govoriti o elitama, jer to je velika razlika. Elite imaju odgovornost za sebe, za bliže i za društvo. Oligarhija ima odgovornost samo prema svom takvinu, odnosno novčaniku. Jedne zatvorene skupine... I sad, treća razina. Znači, neće se uzeti skalper da bi se rekonstruirao ili transformirao neodrživi gospodarski sustav, neće se uzeti skalper da se transformira neodrživi politički sustav i na dugi rok, s obzirom na demografske trendove, to je lagano umiranje društva. Država je samo izvedena. Stručno rečeno, to je umjesto eksplozije, implozija. Totalna, društvo se urušava. Totalna implozija. I oni jednostavno ne žele se suočiti s tim. Sebe osiguravaju, dakle, kao grupa u politici, osiguravaju sa ovakvim izbornim zakonodavstvom. I ponavljam tezu od jučer iz dogmatike. Sve je konstruirano da se ništa ne promijeni. A to je na dugi rok kraj društva. Jučer sam čitao projekcije UN. Ne baš tako rekao. Ja mislim da je zbog toga što mi u Hrvatskoj nismo dovoljno pali. Relativno dobro živimo cijelo ovo vrijeme. Ajmo pogledati ono Slovačko. Oprosti, u njegovo vrijeme oni su pali do koljena, pa su morali reforme. Društva nema... Ali ovdje bilo koja lijeva, desna, centralna, bilo koja vlasti koja dođe, je li mi relativno dobro živimo, osim ove zadnje 6 godina koje je to bilo katastrofa. Ja govorim... Živjeli smo dobro od rente, od minulog rada, od doznaka i od zaduživanja. Ne od razbijene... Ne od razbijene... Ne moraju. Tako je, nema pritiska. Nema pritiska na promjene. Nema od industrije. Neki dan sam bio na HTV-u oko događaja u Slovačku, u Češkoj. Češka, znamo iz povijesti, Češka je društvo koje je u doba Count K imalo... Bilo je najjače ekonomsko društvo. Tako. U vremenu tranzicije nisu rastepli industriju i tako dalje. Gradili su industriju. Društvo u kojem je minimalna nezaposlenost, možda 2%, društvo u kojem možeš doći za par dana dobiti posao ako imaš kvalifikacije. Sve ekonomski su stabilni i
kad tamo 200-300 tisuća ljudi prosvjeduje protiv ovoga premijera, zbog ovoga što ste vi govorili, zbog korupcije. Tu se kod nas ne bi skupilo 28 ljudi na Jelačić placu, da, a ne 280 tisuća zbog toga. Možda na dočeku temeljem nekog sportskog događaja će doći. Da, to je dio društva spektakla i dio manipulacije u funkciji održavanja poretka stvari koji je potpuno iscrpljen. On je za građane neupotrebljiv. Ovo nije nikakav misaoni radikalizam, nego je samo konstatacija činjeničnog stanja i to gore što bi rekao, da parafraziram druga Hegela, to gore po to stanje. Dakle, ono što sam htio reći, na dugi rok, ako se ne budu radile strukturne promjene, mi jednostavno nećemo postojati. Jučer sam čitao podatke. Znači, neko drugi će doći. No dobro, i mi smo došli. Ali mislim, zašto mora tako biti? Pa ja se slažem da ne bi trebalo biti. Mislim, ono, naprosto, ako smo normalni ljudi, zašto bi morali dopustiti tako nešto, jednostavno nestajanje društva? Da. Ja imam osjećaj da je politička klasa jednostavno odavno potpisala kapitulaciju i boli je briga šta će biti na dugi rok. Projekcije UN-a. Ja bih rekao da je to pitanje možda spoznaje krize i kompetencije da se nosi sa krizom. Tako da se stvari prepuštaju inerciji u nekom uvjerenju da će doći do nekoga poravnanja ravnoteže u nekom momentu. Znači, pluta se, a ne djeluje se. Točno. Ove pozitivne podatke ide u tom smjeru. Da, ali mladene, kada? Iz izbornog ciklusa u izborni ciklus? Ništa. To je ono u očekivanju Godova. Gospođo Rora, da vas pitam. Rekli ste, jako dugo komunicirate s, nećemo ih nazvati, iseljenicima, Hrvatima izvan domovine. Nastavno na sve ove probleme o kojima sada govorimo i sve ono s čime se suočavaju ovdje, što ih najviše oduševi kada dođu u tu Njemačku, Irsku ili gdje god? Koliko im treba da se prilagode? Imamo i one teze, Hrvati ovdje ne žele raditi pa dođu negdje u Njemačku pa tamo rade sve. A ne, oni kad dođu tamo, oni rade apsolutno sve i njima je to sve super. Dakle, u nekoj varijanti ono što ne bi radili ovdje, rade tamo. Jel? Zašto? Ha? Ne znam. Sustav. To je naš Bechtel sustav, je pokazatelj. To je napravljen ovdje po američkom modelu i ja vam kažem, tih ljudi koji su bili iskusni građevinari, a i mladih, kod nas su radili bez problema i nije bilo gunđanje. A kad smo mi otišli, svi su ili otišli vani ili su se vratili u svojim domaćim firmama, opet su radili po starom. Isti čovjek. To znači nije osoba, nije država. To znači sustav pod kojim su oni radili je omogućio da oni mogu biti dobri radnici i marljivi radnici. Zašto? Zato su mogli uspjeti. Slažite li se, gospođo Rora, je li zapravo stvar u tome da im negdje vani vide da postoji napredak, odnosno da će napredovati kroz neko vrijeme i da je nekako... Pa mislim da misle da će brzo napredovati, znatno brže, ali napreduju znatno brže. Naši ljudi, moramo reći, su pametni, kvalitetni. Oni gdje god dođe plijen, evo mi gdje god dođemo u hrvatsku zajednicu, vidimo vrsne stručnjake, vrsne poslovne ljude. Čak i kad gledate medije, gdje i drže Hrvati, to su izvrsni mediji. Krenite samo od onih osnovnih usluga. Najbolje frizerke negdje u Europi su Hrvatice. Prema tome, dakle, sve što radimo, radimo izvrsno. Liječnici, da ne pričam. Ali na neki čudan način oni, ne znam zašto, ne mogu tu snagu pokazati ovdje. Pretpostavljam da je to poslodavac. Kad bi to poslodavac, odnosno država, postavili na ovaj način, kako je rekao gospodin Vedriš, onda bi možda cijeli sustav se konačno pokrenuo. Ja sam još uvijek optimist. Za razliku od Milardovića, nas dvoje uvijek imamo taj neki crno-bijeli problem, ali vjerujući u bolje, nekako imam osjećaj da se to bolje okreće. Velim, u instituciju koju radim u zadnje godini dana bilježimo bitne pomake. Moram priznat da 4 godine smo nekako tapkali u mjestu. U nekakvom mjestu, u nekakvom mraku. Nije ni da smo se pomicali, ni odmicali. Nekako su iseljenici manje i dolazili i tražili, zahtijevali. Sad je opet taj nekakav val neke dobre pozitivne klime. Ukoliko država to bude dobro prepoznala, znala, iskoristila i uhvatila sad, oni su skočili. Da li će država reći hop i to prihvatiti? Ja tu vidim golemi potencijal. Ako taj potencijal se sruči u Hrvatsku, moglo bi biti bolje. Gospodarstvu, turizmu, definitivno. Vidite li realizaciju ovih 6 točaka, bar dijela? Ja da. Dijelom da.
bar dijelom. Samim tim što ide i strategija za Hrvate izvan RH, koja je isto tako u oblacima bila, trudimo se, radimo, idemo, pokrećemo, radimo kongrese i seljenčke, tu večer povratnika smo oživjeli nakon koliko godina. Dakle, neke stvari koje su bile dobre u nekoj vladi su zamrle. Mi smo svjedoci toga, nestale su. Dakle, vi imate jedan mali događaj koji se zove večer povratnika iz Hrvatskog, mali, krasan događaj, i onda on nestane. I onda ga sad opet pokrenemo prošle godine i vidimo snagu ljudi koji žive u Hrvatskoj, oni koji su se vratili, koji žele zajedno raditi. Oni nakon te večeri rade. Jedna suradnja nakon jednog skupa je nama uspjeha. Bude ih i 3-4. I Seljenički kongres o turizmu izrodi niz otvaranja novih biznisa. Ako ništa drugo, naši ljudi na tim panelima, Irska, imali smo dole stručnjake koji su to pojasnili ljudima, izvuku neku pouku, pa odu u tu svoju malu sredinu i zapnu. Možda će doći nove generacije Damira koji će upravo pod tim ljudima raditi bolje. Ja u to čvrsto vjerujem. Ali to je problem medija. Evo, ja radim u instituciji koja sad dobro radi. Sa državnim uredom potpomognuti dobili smo vjetar u leđa. Je li suradnja dobra? Izvrsna. Doista izvrsna. Ali šta je problem? Dođe mediji, oni hoće negativnu priču. Nemam ja toliko negativni priča. Ako imam, imam dvije, ali već smo rekli. Ne, dozvole, papire, školstvo, dajmo to promijeniti. Već ko... Ne, to njima nije interesantno. Tople priče, joj, te tople rodne priče, njima to ide na živce. Gospođo Rora je veliki optimist, kaže ona, nemam ja te negativne priče. Pa nemam ih toliko, pa ne mogu, ali zašto ne bi taj naš medij napisao jednu pozitivnu priču, pa to je lijepo. Pa evo, sastali, pa ja kad smo radili večer povratnika, sam se čudom čudila da iza nije bilo u medijima neka negativna priča. Valjda je nisu tamo u tom hotelu mogli naći, nisu uspjeli. U tom, e, tu mi je, tu je trusno tlo. Mediji čine čuda. PR čini čuda. Nikad jači PR nije bio u Hrvatskoj. Ja ne znam da li se to osjeća. Zato smo tu i gdje jesmo. Da, da, slažem se. Pa, nema razlike između zbilje i PR-a. Mislim, ono što je PR, to je zbilja. Je. A je li to zbilja ili nije? Nije? Ja smatram da nije. Otkad je ta tehnika komuniciranja ušla u naše živote, mi nemamo pojma gdje smo, tko smo, što smo, jer se upravlja procesima, nameću se slike, ideje, informacije, formatira se svijest koja nema veze sa stvarnim zbivanjem. To je pod jedna. Ovo pod dva što se tiče naših ljudi kad dođu vani. Gdje je, kako se može objasniti? Može se objasniti u sređenosti sustava, da su oni uspješni zbog sređenosti sustava i zbog radne etike. Nitko to ne govori. Radna etika, kad dođe na sjever Njemačke, ja sam bio na studijskim boravcima u Njemačkoj, u Heidelbergu, u Göttingenu i u Beču, tamo. Kad imate taj protestantski dio radne kulture, protestantsku etiku, kako će on doći gore na sjever i ponašati se na drugi način? Naprosto uđe u sustav, kao kad čovjek uđe u kompoziciju, u vlak ili u podzemnu željeznicu, on je vođen. Tako i oni. Onda se mi čudimo kako to? Oni su uspjeli gore. Uspjeli su zbog sustava i zbog sustava vrijednosti. Što se tiče ove strategije, ja sam se borio tamo i zalagao. Svi znamo koliko smo godina već stari, koliko je bilo različitih strategije. Pa jedna vlada to prihvati, druga vlada od kanta. Ajmo pokušati je napraviti i dogovoriti se na dugi rok da se ne mijenja. Ona se može iznutra adaptirati procesima u društvu na dugi rok, ali neke ovih bar šest ciljeva da idu iz vlade u vladu i ovo što je rekao profesor Vedriš, na dugi rok onda može biti pomaka. E, a to je već onaj tip političkog djelovanja koji bi išao u zahvat ekonomske strukture, odnosno transformaciju ekonomske strukture i transformaciju političkog sustava. Ali no vraga, zašto se to ne događa? Zato što su izbori, od izbora do izbora. Izbor, nešto se napravi, nešto se zamandrlja, pokaže se da su napravili, ne misli se, ne razmišlja se, niti se radi strategijski na dugi rok. Konsekvence toga u ovoj našoj priči po UN-u 2050. godine milijun stanovnika manje. Sad na splitskom aerodromu, splitskoj zračnoj luci nema čistačica usred sezone. Sad zamislite sliku društva i tržišta 2050. godine sa milijun stanovnika manje. Zamislite ovo što je profesor Vedriš govorio, IT sektor.
Ja sam nedavno u Osijeku organizirao međunarodni... Ono sam još kratko, još malo... Samo kratko, IT je bitan. Robotizacija umjetne inteligencije, kako će ona utjecati na svijet rada, na tržište rada 2050. godine, to nitko pojma nema. Kako će se to reflektirati? Ja sam to govorio u okviru ove grupe. Da se IT sektor... jednostavno uzme vrlo ozbiljno. Zašto? Zato što informacijsko-komunikacijske tehnologije u odnosu na migracije imaju dvije mogućnosti. Da zaustave iseljavanje, jer tko je u IT-u, njemu je sve jedno gdje je. I da privuku useljavanje. Pogledajte istarski Infobip. Dakle, ljudi, to je globalna, to je hrvatska kompanija, ali globalna kompanija. Ja sam se zalagao da da to uđe u strategiju. Evo, to sam htio reći. Gospođa Roj, Bozanić se oglašava. Optimist, gospodine Vucić, jeste li vi na tom tragu kada govorimo o iseljavanju, odnosno povratku Hrvata? Jesam optimist. Zašto sam optimist? Prvo, nekada mi, ja mislim da je to ljudski, ali zaboravimo ono gdje smo bili. I otkad sam ja tu, 92. oprosti, bolje je danas. Bolje je danas prije 5 godina, a i prije 10 godina. Sva, ipak je bolje. A drugo, optimist sam zbog toga što ako se pogleda, naše gospodarstvo raste. Nedovoljno brzo, nedovoljno, ali sve raste. Ako možemo to nastaviti i doći do te mjere, zato znam, negdje sam pročitao da podatke neke EU članice nisu imali ovo iseljavanje, a te su koje su 80%+ prosječni BDP u EU. I države koje su... Češka nema to. Češka, Slovenija, Litva. A dobro, a mi smo ispod 70%. Zbog tranzicijskog modela, ovo što je rekao profesor Bedeš. 67, ako ja mislim. 63. A Češka je među 80 i 90, da. I vraćam se opet, bez obzira na loše politike, a tu je, nema odgovornosti. A to je meni sad kao Amerikanac, ono ću ti reći, to se neće promijeniti nikada dok god mi biramo stranku, a ne čovjeka. I ovo je jedan simbolični preferencijni glas, to ništa ne znači. Tek onda ćeš imati odgovornosti od političara, kad mi građani njega biramo, ili nju. Pa i to vidite da sam u pravu kad zagovaram javno... Dobro, a to je na dugi rok. Izbornog zakonodavstva. Vraćam se, jesam pozitivan. Pozitivan jesam za gospodarstva koje ide u ovom smjeru gdje god ide sada. Biće manje i manje i ovaj pokazatelj. Ja iskreno mislim da će se smanjiti. Zato znam da svaka, osim ovih koji su već imali bolju gospodarstvo, članice koje su ušli u EU smo imali velike... Gledaj, Poljska. Poljska, svi su otišli u Englesku i sad se oni vraćaju. Zašto? Zato im gospodarstvo, mi su imali recesiju. Gospodine Vedriš, jeste li optimist? Pa ja bih volio da se ljudi vraćaju zato jer misle da u Hrvatskoj mogu ostvariti bolju budućnost, a ne zato jer nisu u inozemstvu uspjeli. Prema tome, ja bih htio da se vrate aktivno, svjesno i da kažu nešto smo naučili, nešto smo zaradili i u našoj zemlji može biti bolje, a ne reći nisam uspio pa podvijem rep i idem kući. Ako uspijemo takav povratak ostvariti, onda je to uspjeh. Složit ćemo se s time. Hvala vam lijepa svima na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Poštovane gledateljice, gledatelji, hvala i vama. Mi se ponovno vidimo i družimo u ponedjeljak u 21:30. Doviđenja.